naše optužnice, predmetne optužnice, čak i sve poznate i nepoznate osobe. Druga razlika je po članu 26. Organizator zločinačkog udruženja odgovara je samo za ona djela koja su počinjena u okviru plana, a ne i za ekscese članova. Organizator koji nije neposredno sudjelovao u počinjenju konkretnog kaznenog djela mogao je odgovarati samo ako je to djelo konkretno bilo predviđeno planom, i to u suštini odgovara temeljnom obliku zajedničkog zločinačkog poduhvata, kategoriji 1, ali nikako ne i proširenom obliku, gdje optuženik odgovara čak ako je počinjeno djelo mogao samo i predvidjeti. Pri tome je karakterizacija predvidljivosti objektivizirana i ne vodi računa o subjektivnim karakteristikama svakog pojedinog optuženika, odnosno činjeničnog konteksta tempore acti. Za razliku od tužitelja ovog tribunala, onaj tužitelj u socijalističkom pravnom sustavu ipak je imao teži zadatak, jer je morao utvrditi neposrednog počinitelja i nakon toga uzročnu vezu, nexus causalis, između počinitelja i navodnog planera, odnosno više pozicioniranog člana navodnog kriminalnog plana. U našem primjeru, kod treće kategorije zajedničkog zločinačkog poduhvata, tužiteljstvo ne dokazuje tu vezu između neposrednog počinitelja, pa se zapravo odgovornost počinitelja i za počinitelja presumira predvidljivoću nastupile posljedice. Naravno da takva situacija izrazito pogoduje tužitelju i olakšava mu procesne dužnosti, dok s druge strane izričito ide na štetu optuženika, jer se njegova krivnja zapravo presumira i izjednačuje sa objektivnom odgovornošću koja je pravno poznata samo u određenim slučajevima građanskog prava, i to vezano uz upotrebu takozvane opasne stvari, ali ne i kaznenog prava. Čini se da optuženik mora dokazivati svoju nevinost umjesto da tužitelj dokazuje njegovu krivnju. Ovakvom procesnom situacijom derogirana je presumpcija nevinosti optuženika. Dozvolite da podsjetim časni sud na izvješće glavnog tajnika Ujedinjenih nacija uz rezoluciju Vijeća sigurnosti broj 808 kojom je prihvaćen statut ovog tribunala. A kojom prilikom je glavni tajnik posve jasno istaknuo da načelo legaliteta zahtjeva da međunarodni tribunal primjenjuje pravila međunarodnog humanitarnog prava koja su nedvojbeno, bez sumnje, postala dio međunarodnog običajnog prava. Kao pravni izvor nisu sporne Ženevske konvencije, Haške konvencije, Konvencije o sprječavanju i kažnjavanju zločina genocida, statut Međunarodnog vojnog tribunala u Nürnbergu, kao i presuda tribunala Međunarodne pravne komisije za međunarodno pravo iz 1950. godine. Svaka druga primjena prava ili precedenata izvan ovih pravnih izvora ostaje dijelom sporna. I sudsko vijeće bi nužno trebalo razumno pravno obrazložiti razloge za primjenu nekih pravnih instituta koje ne poznaje citirano nedvojbeno prihvaćeno međunarodno humanitarno pravo. U ovom predmetu obrana je osnovano zabrinuta zbog inkriminacija koje tužitelj imputira optuženicima, a upućuju na proširenu konstrukciju zajedničkog zločinačkog poduhvata.
Ovo zbog toga jer niti u jednoj odredbi statuta ovog tribunala ili u odredbama upravo citiranih nespornih izvora međunarodnog humanitarnog prava pravni institut zajedničkog zločinačkog poduhvata se ne spominje. Čuli smo već argument da zajednički zločinački poduhvat i nije zasebno kazneno djelo, već oblik zapovjedne odgovornosti koji zapravo derivira iz odredbi člana 7.1 i 7.3 statuta tribunala. Mi odlučno odbijamo prihvatiti ovakvo pravno obrazloženje i u nastavku slijede i pravni argumenti. Individualna kaznena odgovornost fizičke osobe za međunarodna kaznena djela nesporno je prihvaćena i u praksi ad hoc međunarodnih kaznenih sudova. Ovaj tribunal utvrdio je 5 oblika kaznene odgovornosti. 2 glavna, dakle to je neposredno izvršilaštvo i planiranje kaznenog djela, i 3 akcesorna, poticanje, pomaganje i svaki drugi način na koji se doprinijelo planiranju ili počinjenju zločina. Tako teorija o zapovjednoj odgovornosti, koja se izvodi iz angloameričkog prava i takozvane vikarijske odgovornosti, nalazi svoje uporište u odredbi člana 7.3 statuta, pa je žalbeno vijeće u predmetu Tadić interpretativno per analogiam juris utvrdilo i konstrukciju zajedničkog zločinačkog poduhvata kao navodni oblik kaznene odgovornosti. Pri tome treba podsjetiti da je teorija vikarijske odgovornosti izvorno nastala u srednjem vijeku kao odgovornost za štetu principala koju su njegovi podanici nanijeli drugim osobama prema maksimi respondat superior. U predmetu Delalić ovog suda sudsko vijeće utvrdilo je sljedeće elemente pojma neizravne zapovjedne odgovornosti prema standardnim komentarima pravne struke. I to funkcionalnu, koja upućuje na položaj nadređenog i hijerarhijski odnos prema podređenima. Kognitivnu, koja upućuje na znanje nadređenog da podređeni priprema ili je izvršio zločin. I operativnu, propust nadređenog poduzeti nužne i razumne mjere da se spriječi zločin ili kazni počinitelj. Ovakav pravno činjenični standard pred tužitelja je postavio teški teret dokazivanja i zato se ono krenuo lakšem. Stoga i pravno problematičnom putu normativno pravnoj konstrukciji doktrini zajedničkog zločinačkog poduhvata. Tako je već od 2000. godine u praksi optuživanja pred ovim tribunalom uočeno da se 81% svih podignutih optužnica temelji na konstrukciji zajedničkog zločinačkog poduhvata. Zašto? Zato jer primjenjujući tu konstrukciju tužitelj ne mora dokazivati kognitivnu i funkcionalnu sastavnicu iz predmeta Delalić koje je utvrdilo vijeće, a subjektivni element kaznenog djela kao oblik krivnje, dolus eventualis, formulira se tako da svijest o mogućem počinjenju zločina obuhvati i kolateralna kaznena djela za koja nadređeni doduše nije znao, ali ih je navodno mogao predvidjeti zbog prirode zločinačkog plana ili cilja. U predmetu Tadić raspravno vijeće nije moglo utvrditi optuženikovo sudjelovanje u ubojstvima 5 muslimanskih civila u selu Jakšići kraj Prijedora u Bosni i Hercegovini.
koje su ubojstva počinile srpske paravojne postrojbe angažirane na etničkom čišćenju. Povodom žalbe tužitelja na oslobađajući dio te presude, žalbeno vijeće lucidno, ali po mišljenju obrane pravno neutemeljilo, izmislilo sistemski model individualne kaznene odgovornosti, koji model je vijeće izvelo iz odredbe člana 7 statuta. Žalbeno vijeće u toj odluci izvršilo je analizu prakse nacionalnih i međunarodnih sudova nakon Drugog svjetskog rata s ciljem da se utvrdi postulat iz izvještaja glavnog tajnika, a to je da je riječ o nedvojbenoj sastavnici međunarodnog humanitarnog običajnog prava. Vijeće je također utvrdilo da je pojam zajedničkog zločinačkog poduhvata ukorijenjen i u barem 2 međunarodna ugovora, u Međunarodnoj konvenciji o suzbijanju terorističkih napada eksplozivnim napravama iz 1997. godine i u Rimskom statutu ICC-a Stalnog kaznenog suda iz 1998. godine. Nota bene, časni sude, oba ova pravna dokumenta nastala su ex post facto, dakle nakon 1995. godine kada se inkriminira ponašanje optuženika. Isto tako vijeće je konstatiralo da je doktrina zajedničkog zločinačkog poduhvata ukorijenjena i u nacionalnom pravu mnogih država. Dakle, vijeće je utvrdilo da je ta praksa nedvojbeno postojala, tada prema tome zajednički zločinački poduhvat ima svoje uporište u humanitarnom pravu. Obrana smatra da takav zaključak nikako nije nedvojben, jer od predmeta koje je vijeće u predmetu Tadić analiziralo da bi našlo primjer za prošireni zajednički zločinački poduhvat kategoriju 3, nema dokaza da je sud utemeljio svoju presudu na toj pravnoj konstrukciji. Citirane su optužnice u kojima se istina spominje zajednički plan i profiliranje pretpostavki o tome da li je i na koji način tada nadležni sud doista i uvažio te teze iz optužnice, niti u kojem slučaju nisu dostatne da bi